Svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice! Evo upravo šetam i osjećam se odlično jer je ulica jedina slobodna institucija trenutno u mojoj državi. Osjećaj je sjajan i mogu da iskažem svoj bunt i ljutnju prema ovom sistemu. Moj lični stav i stav cijelostudentskog parlamenta koji je više puta možda i ponovljen, da smatramo da ne želimo da niko manipuliše studentima zarad svojih ličnih ili političkih svrha. Ja kao predstavnik studenata založen se za borbu studentskih prava u Crnoj Gori. Studenti moraju čak izneti kritički stav, da ne postoji strah određenog stava, određene promjene. Studenti moraju biti svjesni svog položaja i svjesni da jednostavno ukoliko je zahtjev čist, iskreni studentski, kao takav treba svaki put izađe na određeno negodovanje ili da se iznese stav, pa čak i bunt, ukoliko za to postoji potreba. Nikad nisam bila partijski aktivna, niti me taj vid politike zanima, samo građanski aktivizam. To je prva stvar koja me privukla, druga sama želja da se nešto promijeni i da ne mogu da vjerujem da živim u društvu gdje za nešto postoje dokazi, a niko ne odgovara. Želim da se stvore institucije koje će stvarno da brane našu slobodu. Ja ne želim da se jednog jutra spakujem i odem. Ja želim da stvaram svoju budućnost u ovoj zemlji. Dakle, potiče legitimitet te organizacije, kako su oni osnovani, ko njih predstavlja, ko je njih birao. To je neko prvo polazište, za razliku studentskog parlamenta koji je krovna organizacija 20.000 studenata u Crnoj Gori. Ovo je adresa na kojoj studenti mogu pratiti. Tu su također, osim povjerenika na fakultetima i predstavnici u parlamentu. Mislim da treba da se zapitaju, možda nije baš sve tako kako oni vide i oduprite se.